Glava 12. Ali opominji se tvorca svojega u mladosti svojoj, prije nego dođu dani zli i prispiju godine za koje ćeš reći nijesu mi mile. Prije nego pomrkne sunce i vidjelo i mjesec i zvijezde i opet dođu oblaci iza dažda, kad će drhtati stražari kućni i pognuti se junaci i stati mlinarice što ih je malo i potamnjeti koji gledaju kroz prozore. I kad će se zatvoriti vrata s ulice i oslabiti zveka od mljevenja, i kad će se ustajati na ptičiji glas i prestati sve pjevačice, i visokoga mjesta kad će se bojati i strašiti se na putu, kad će badem ucvjetati i skakavac otežati i želja proći, jer čovjek ide u kuću svoju vječnu i pokajnice će hodati po ulicama. Prije nego se prekine uže srebrno, čaša se zlatna razbije i raspe se vjedro na izvoru i slomi se točak na studencu i vrati se prah u zemlju kako je bio i duh se vrati k Bogu koji ga je dao. Taština nad taštinama, veli propovjednik, sve je taština. A ne samo mudar bijaše propovjednik, nego još i narod učaše mudrosti i motreći i istražujući složi mnogo priča. Staraše se propovjednik da nađe ugodne riječi i napisa što je pravo, riječi istine. Riječi su mudrih ljudi kao žalci i kao klini udareni. Riječi onih koji ih složiše dao je jedan pastir. I tako, sine moj, čuvaj se onoga što je preko ovoga, jer nema kraja sastavljanju mnogih knjiga i mnogo čitanje umor je tijelu. Glavno je svemu što si čuo. Boga se boji i zapovijesti njegove drži, jer to je sve čovjeku. Jer će svako djelo Bog iznijeti na sud i svaku tajnu, bila dobra ili zla.